Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije predstavila je u Osijeku projekt poduzetničkog kapitala za inovacije i poduzetništvo. Riječ je o fondu za poticanje ulaganja u kapital u ranoj fazi financiranja, a financiran je zajmom Svjetske banke. Zamjenik ministra poduzetništva i obrta Mario Turalija rekao je kako je cilj s 2,5 milijuna eura ojačati sektor takozvanih startupova. Naime, fond funkcionira na način da pomaže provođenje projekta, a treba biti riječ o već započetom proizvodu kojega primjerice treba dodatno usavršiti, na način da daju isti iznos sredstava kao i ulagač. Ti se iznosi kreću od 30 do 300 tisuća eura. U slučaju uspjeha projekta, fondu se vraća tak manji dio iznosa, a u slučaju neuspjeha troškove dijele. Na inicijativu stranke Slobodna Hrvatska u subotu 21. svibnja u 12 sati u Zagrebu i Osijeku bit će održan prosvjed Međunarodni marš protiv Monsanta Stop GMO, internacionalni prosvjed protiv genetski modificirane hrane. Organizaciji osječkog prosvjeda priključile su se između ostalih udruge Plantaža, Slama, Breza i Auxilium. Cilj je prosvjeda, koji će u isto vrijeme biti održan u brojnim zemljama širom svijeta, ukazati na opasnost utjecaja velikih svjetskih korporacija koje proizvode genetski modificiranu hranu, među kojima prednjači američka korporacija Monsanto. GMO ne uništava samo zdravlje ljudi i domaću zdravu poljoprivrednu proizvodnju, već i dugoročno uništava sve prirodne resurse, istaknuli su u najavi prosvjeda osječki organizatori. Zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavličak obišao je radove na pojačanom održavanju nerazvrstane ceste u Petrinjskoj ulici u Vukovaru. Za 2 tjedna trebali bi biti gotovi radovi vrijedni više od 620 tisuća kuna u ulici dugoj 400 metara, a u cijelosti se rješava pitanje oborinske odvodnje te će biti postavljena vertikalna i horizontalna signalizacija. Inače, nastavak je ovo ubrzanog tempa ulaganja u gradske prometnice još od prošle godine kada je obnovljeno 20 ulica. Tako će 2016. u izgradnju i sanaciju prometnica i pješačkih staza biti uloženo 15 milijuna kuna, te bi u konačnici novi, bolji izgled trebalo dobiti još 25 ulica. Već tradicionalni zeleni četvrtak na Osječkoj ekotržnici ovoga je puta imao posebne goste. U pratnji gradonačelnika Ivana Vrkića i direktora tržnice Ante Šimića, klupice su obišli studenti na razmjeni, te s nama podijelili iskustva iz svojih zemalja. Glavna zvijezda ovog zelenog četvrtka bilo je jedno voće, prvi ovogodišnji eko grašak. Zelene kuglice inače su bogate proteinima, izvor su vitamina K i B, sadrže kalcij, željezo, bakar i cink, pa su idealna namirnica za jačanje imuniteta, održavanje zdravlja kostiju, prevenciju osteoporoze i srčanih oboljenja. Ne znamo bili se grašak svidio gostima našega grada, ali osječkom tržnicom bili su jednostavno oduševljeni. Sjajne rezultate ostvarili su kadeti i kadetkinja osječkog AK Slavonija Žito na završnici ekipnog prvenstva Hrvatske održanog u Puli. Kadeti su postali ekipni prvaci Hrvatske, dok su kadetkinje osvojile 3. mjesto. Za konačni poredak bodovali su se svi pojedinačni rezultati, pa su osječki kadeti osvojili ukupno 61 bod, 2 više od zagrebačkog Agrama, te 13 bodova više od 3. plasiranog riječkog Kvarnera. U konkurenciji kadetkinja osječanke su skupile 48 bodova, samo pola boda manje od drugoplasirane pulske Istre, dok su prve bile atletičarke zagrebačkog Agrama s 54 boda. Na pulskoj završnici prva mjesta za atletski klub Slavonija Žito osvojili su Ivan Paravac u skoku u vis preskočenih 170 cm, Mate Čivić u bacanju koplja s rezultatom 49,56 m, te muška štafeta 4x100 m. I sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme uz sunčana razdoblja i povremenu kišu, ponegdje lokalne pljuskove praćene grmljavinom. Više sunčanih razdoblja očekuje se u drugom dijelu dana. Biće umjerenog ponegdje na udare i jakog sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje će se temperature kretati od 11 do 14 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti između 16 i 21 stupnja.